napušteni, zaboravljeni, ruševni prostori koje polako zaposjeda priroda čine se poput ostataka neke davne, nestale civilizacije. Odmarališta, hoteli, moteli. Ova arhitektura nije starija od 40-50 godina. Nastala je u vrijeme turističkog buma u kojem je na Jadranskoj obali sagrađeno više nego ikad prije ili ikada poslije na ovim prostorima. Brutalnost ogoljelih prostora i melankolija propadanja danas u njih privlači sve više urbanih istraživača, arhitekata i umjetnika, ali i znatiželjnih turista u potrazi za preostacima ne tako davne povijesti. Arhitekt Maroje Mrduljaš, vodeći stručnjak za modernu arhitekturu regije, već godinama vodi grupe s uglednih svjetskih sveučilišta po ostacima ove internacionalno vrijedne baštine. Uz njegovu pomoć i naša ekipa krenula istražiti što se s ovim građevinama dogodilo, te kako je moderna arhitektura oblikovala život i sudbine ljudi koji su se njome koristili.